Slavom Čabrajom kao umorenim veleposjednikom, Antonijom Mrkonjić koja igra njegovu nevjernu suprugu, Matijom Kačanom, Antonijom Jakupčevićem, Mateom Grabić-Čačić, Duškom Modrinićem, Ivanom Čačićem i Marijom Rade koji igraju aktere ove komične drame, sve upućuje da ćemo se suočiti s ljubavlju na prvi pogled. Predstava koja će nas sigurno nasmijati i nedvojbeno zabaviti vrijedna je da se uputimo u Hrvatsko narodno kazalište. A najavom ove komedije završavamo još jedno izdanje Ars Slavonike. I idući tjedan donosimo vam na Slavonskom radiju novosti iz svijeta umjetnosti i kulture naše lijepe Slavonije i Baranje.